Naši anketari su tokom provođenja ankete brojali putnike. U ovom videu usporedili smo dobiveni broj putnika koji su prebrojali anketari sa brojem putnika koji dolazi iz službenih statistika brodara. Pogledajmo. Prvo ćemo pokazati gdje su anketari zatekli putnike. Imajte na umu da je riječ o van sezonskom režimu plovidbe, zapravo riječ je o zimskom mjesecu ožujku, početak proljeća do duše, i s obzirom na loše vrijeme koje je vladalo u to doba godine, da ne iznenađuje da je preko 70% putnika zatečeno u salonu. Jedan dio putnika zatečen je u vozilima u garaži, ovdje oko 5% putnika. I značajan dio putnika je zatečen van salona, ali ne na otvorenoj palubi, nego u ovim dijelovima, stepeništu, predvorju ispred salona, dakle u zatvorenim dijelovima koji nisu baš, koji nisu striktno salon. Ako usporedimo sa ranijim podacima koje smo pokazali o tome što putnici rade tokom plovidbe, možemo zaključiti da jedan dio putnika, s obzirom da smo vidjeli ranije kako konzumiraju duhan tokom plovidbe, to čine u ovim zatvorenim predprostorima. I ovaj podatak od 12% putnika koji je zatečen u tom prostoru otprilike odgovara onome što smo vidjeli tamo kod odgovora na pitanje koliko putnika puši, odnosno konzumira duhan tokom plovidbe. Vjerojatno svi oni koji su naveli da konzumiraju duhan čine to tokom cijele plovidbe, tako da ih je dio zatečen u ovim zatvorenim predprostorima, a dio ih je zatečen u salonu s obzirom na zimsko vrijeme godine. Jedan dio putnika koji puši je svakako bio i na otvorenoj palubi, ali ovdje vidimo da je na otvorenoj palubi zatečeno relativno malo putnika s obzirom na doba godine. Ovi podaci upućuju na to da bi možda trebalo dopustiti pušenje u dijelu prostora broda, u dijelu zatvorenih prostora broda, ili ako, jer kako sada stvari stoje, značajan dio putnika konzumira duhan, dakle puši u brodu, iako je to zabranjeno, osim na vanjskoj, na otvorenoj palubi. Vidimo ovaj tu dio putnika je zapravo upitan, riječ je o tom da bi ili trebalo striktno provoditi propise o zabrani pušenja, ili bi trebalo pronaći odnosno određena prostora na brodu u kojima će biti relativno zatvoreni, ne pod utjecajem vremenskih prilika, ali u kojima je dopušteno pušenje. I ovdje zapravo je glavni dio tih podataka o broju putnika koje su anketari prebrojili. Otkrili smo određenu nedosljednost, dakle razliku između broja putnika koji su službeno prijavljeni u brodskoj knjizi i broj putnika koji su prebrojali anketari. Ograničimo se samo recimo na podatke s petka, 27. ožujka. Prema podacima brodara u brodskoj knjizi je zavedeno 3331 putnik, dok su anketari tokom cijelog dana prebrojali gotovo 20% više putnika. Zašto je do toga došlo? Naime, dio putnika na trajekt je dolazilo sa pokaznom kartom. Dakle, kod ulaska na brod oni pokazuju pokaznu kartu i očito taj dio putnika nije bio dosljedno brojan i dosljedno unesen u brodsku knjigu. Brodar je kasnije, tokom srpnja, ove iste 2015. godine, promijenio način evidencije tog dijela putnika, tako da je uveo iskaznicu za te putnike. Iskaznica se mora skenirati, odnosno pokazati prilikom svakog ulaska, i ona se elektronski očitava i na taj način ulazi u evidenciju o broju putnika. Dakle, zaočekivati je da to podaci o ukupnom broju putnika tokom 2015. i 2016. godine budu značajno veći nego podaci o ukupnom broju putnika u 2014. i 2013. godini. Očekujemo porast u službenim podacima za oko 10-20%, dakle rasta u 2015. i 2016. godini. Međutim, taj rast nije zbog većeg broja putnika, stvarno, nego zbog razlike u evidencijama, gdje je sad nove evidencije doista broje veći dio putnika, odnosno gotovo sve putnike. Pogledajmo posebno što se dogodilo
isplovljavanja iz Zadra u petak u 23 sata. U Brodskoj knjizi je zavedeno 0 putnika, očito je riječ o nekakvoj grešci ili o nemaru, dok su anketari prebrojali 67 putnika. Dakle, ove razlike u broju putnika dijelom proizlaze iz te evidencije pokaza koja nije bila dovoljno dobro izvedena ranije, ali dijelom su moguće greške u ovom dijelu provedbe, odnosno da podaci jednostavno nisu učitani u sustavu. Još jedna pomalo zabrinjavajuća podatak je o broju djece koji se voze na ovoj liniji iz Preka do Zadra. Ovdje smo naveli udio putnika djece u dobi od 0 do 3 godine i 4 do 19 godina u ukupnom broju putnika. Podijelili smo ih s obzirom na kartu koju djeca koriste, dakle da li je to otočka karta ili je to redovna karta, zimska tarifa. Cijena otočne karte za djecu od 0 do 3 godine je 0 kuna, dakle djeca od 0 do 3 godine ne plaćaju cijenu karte, niti otočani, niti ostali. Dok djeca od 4 do 12 godina, otočka djeca su ranije plaćala 7,5 kuna za jedno putovanje, dok su ostala djeca u ovoj dobi plaćala 8 kuna za jedno putovanje. Ono što je zanimljivo je da je manji broj otočana djece nego što je ostale djece. Dakle, iz nekog razloga ili je manji broj otočana djece koji putuje od ostalih, možda zbog cijene karte koja je prevelika, ili jednostavno nisu evidentirani, odnosno nisu prijavljeni kao putnici. Ovaj razlog u buduće će vjerojatno biti nešto manje zastupljen ili potpuno poništen, s obzirom da su nedavno djeca koja pohađaju vrtić ili školu na otoku, znači u dobi od 14 do 12 godina, dobili pravo na 3 besplatne tjedne karte. Tako da očekujemo u buduće veći broj prijavljenih putnika u ovom segmentu 4 do 12 godina djece. Ako pogledamo ove podatke o djeci koja putuje od 0 do 3 godine, vidimo da je to dosta mala brojka. I zapravo postavlja se pitanje da li su svi ti putnici prijavljeni ili oni prolaze zapravo bez karte, jer zapravo imaju pravo na besplatnu kartu i onda se njih ne vodi u evidenciju, odnosno uopće se ne izdaje karta. To može biti problem u slučaju nekakve pomorske nezgode, ne daj Bože potonuća broda, gdje onda u tom slučaju zapravo ne postoji evidencija o točnom broju putnika, što može biti problem kod kasnijeg spašavanja, traženja i određivanja broja nestalih i ne daj Bože poginulih u takvim nesrećama. Dakle, ovi podaci o broju putnika su važni u prvom redu zbog sigurnosti plovidbe. Ono što možemo reći s druge strane da anketom nismo utvrdili nikakve nedosljednosti glede ovog broja djece koja su evidentirana. Dakle, anketom ne možemo potvrditi ništa od ovog što sam naveo kao moguće razloge zbog kojih su podaci takvi kakvi jesu. Dakle, nismo utvrdili razlog zbog kojeg je ovaj broj djece manji nego što bi se očekivalo.